Što i pogodiš ovo. Okej. Sa mjesta nema ono. Možeš se ti zaletit, ali moraš stati ovdje. Aha. A zašto? Zašto ne smiješ stati? Znači, Tak, okej. možeš se zaletiti. Tak. Pa sad sam napravila kao Dobro, da. prestup. Dobro. Uvijek skupan, mislim dobro, ajde. Tak. Aha, ova. Ono, uglavnom, ne mora biti, ali Dobro. da su ti noge na podu, to ti je najvažnije. Aha. Tako, bravo. A nema ono, ne smiješ zezat. To je neka kazna čak. Kao? A ne smiješ previše uglavnom imat kod sebe loptu. Aha. Predugo. Bravo. Opa. To je to.